Nakon obustave proizvodnje, rudari iz Tuzle i Zenice u popodnevnim satima dobili zarađene plaće. Iz federalne vlade poručili, cilj je pronaći balans između zahtjeva rudara i interesa građana federacije. Milorad Dodik najavio, nova vlada Republike Srpske biće formirana početkom idućeg mjeseca. U vlast će i DNS, ali i Pokret za državu. Na zahtjev američkog veleposlanika kosovske vlasti prolongirale odluku o registracijskim tablicama za još 48 sati. No što onda? Dobroveče, ovo je treći dnevnik federalne televizije. U rudniku Kreka u Tuzli i rudniku Mrkog uglja u Zenici jutros je ponovno došlo do radničkog neposluha. A sve zbog, kako su naveli, nepoštivanja kolektivnog ugovora, odnosno kašnjenja plaća. Iako nisu napuštali svoja radna mjesta, obustavili su proizvodnju. Briga o resursima kao i briga o rudarima koji su zaduženi za njihovu proizvodnju jednaka je nuli. Tako rudari opisuju dugogodišnji odnos nadležnih prema njima. Dovoljno je, kažu, da uzmemo u obzir koliko često se u toku jedne godine za svoja prava moraju boriti štrajkom. Spremni su da rade, ali ne na ovakav način. Oni ako reknu nekim, ne treba im rudnici, nek nam uplati naš staž, nek nam daju otpremnine i neki zatvore se nas tiče. Ovo više ne može ovako. A tako je svakoga puta kada je na stolu bitna tema – kolektivni ugovor. Aktuelni je na snazi do kraja novembra, a pregovori koji se odnose na novi su još jučer trebali biti održani između sindikalista, Vlade federacije i Elektroprivrede. No nadležni su sastanak otkazali bez obrazloženja. Kad god smo pregovarali, kad god smo bili u završnoj fazi pregovaračkog procesa, uvijek je u jednom od rudnika u sastavu koncerna problematika ove prirode. Danas su to rudnici Mrkog uglja, rudnik Mrkog uglja Zenica i rudnik uglja Kreka u Tuzli. Ko će sljedeći, mi ne znamo. Jako teško u jednoj ovakvoj situaciji kad imate nepoštivanje aktuelnog kolektivnog ugovora, voditi pregovore o sadržaju novog kolektivnog ugovora. Sigurni smo da nas neće niko dočekati raširenih ruku i kazati dajte kad i kako hoćete da ispunimo to što vi tražite. Nadležni u međuvremenu tradicionalno prebacuju lopticu odgovornosti jedni s drugih. Nakon različitih upita prema vladi i elektroprivredi, rečeno nam je da je adresa za trenutni problem isplati direktor rudnika Kreka Hasan Bleković. Iako pred naše kamere nije htio, kratko nam je kazao da je isplata u toku te da štrajk neće biti nastavljen. Da se njegove riječi pretvore u djelo, čekali su sindikalisti spremni obavijestiti rudare o pokretanju proizvodnje. I dočekali su. Nešto prije 15 sati plate su isplaćene, a radnici druge smjene su nastavili rad, čime su sindikalisti ispoštovali ranije kazano. Obezbijedite uslove za isplatu plata za mjesec oktobar 2022. godine i radnici će u istom trenutku u jednom i drugom rudniku pristupiti izvršavanju redovnih radnih zadataka. A dok rudari kopaju u jamama, mnogi bismo trebali barem zagrebati po površini kada je u pitanju stanje u rudnicima, kažu sindikalisti. Ugalj je, s obzirom na energetsku situaciju u svijetu, iznimno važan, a rudari još važniji. Toga, čini se, mnogi nisu svjesni, inače slika sa terena ne bi bila ovakva kakva jeste. Prosječna cijena isporučenog uglja za termoelektranu Tuzla je 50,15 km. Proizvodna cijena, cijena troškova koja nas košta rudare Kreke, 83 km. I onda ja vas pitam kako i u kom obimu da se napravi rezultat koji će ekonomski pokazatelj opravdati i dozvoli da rudnik poslije kako treba. No, teme kao što su cijena uglja, zastarjela oprema i uslovi rada koji nisu dostojni čovjeka će morati čekati. Prioritet su plate koje bi morale biti redovne jer ipak od toga rudari žive i izdržavaju porodice. I u najmanju ruku je, objašnjavaju, sramotno da za to moraju moliti. Tijekom dana premijer federacije Fadil Novalić i ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Džindić održali su sastanak s direktorom elektroprivrede Bosne i Hercegovine Admirom Andelijom. Cilj je pronaći balans između zahtjeva rudara i interesa građana federacije te rješenje koje neće dovesti u pitanje opskrbu električnom energijom, zaključeno je. Andelija je naveo kako novi tekst kolektivnog ugovora uvažava ključne zahtjeve rudara o povećanju satnice i toplog obroka, no sindikati odbijaju uvođenje vrednovanja radnog učinka. Radnici Doma zdravlja Konjic već su 8 dana u općem štrajku. Sindikat kaže kako je krivac za ovakvo stanje uprava. Zaposlenici Doma zdravlja su bez plaća i doprinosa 3 mjeseca. U znak potpore danas su im se petominutnim prosvjedom pridružili kolege iz Mostara.
Konjičko zdravstvo je 10 mjeseci u ovoj godini uz pomoć vlade Zavoda zdravstvenog osiguranja i grada Konjica kao osnivača uspjevalo osigurati sredstva za bruto plate. Međutim, u 10. mjesecu od poslodavca su dobili pojašnjenje da više ne mogu računati ni na jednu isplatu ličnog dohotka. Zbog svega, nakon gotovo godinu dana, Dom zdravlja Konjic ponovo je u štrajku. Već dugo vremena traje agonija konjičkog zdravstva. Sada je primarna, ova sekundarna zdravstvena zaštita, to jest opšta bolnica Konjica, dakle u nešto povoljnijem položaju obzirom da je ušla u konsolidaciju zdravstvenih ustanova u koju nisu ušle ove ustanove primarnog tipa. U znak podrške zbog izuzetno teške situacije u kojoj se nalaze zdravstveni radnici u Konjicu, 5 do 12 simbolično svoje radna mjesta napustila su i kolega u Mostaru. Podsjećaju da su samo prije 2 godine svi zajedno bili u borbi za potpisivanje kolektivnog ugovora. U ovakvim trenucima da nemaju ljudi plaće je jako nezgodno i teško za sve obitelji, a vjerujem da ih dosta živi u ovoj županiji od ljudi koji rade pri zdravstvu. To što oni nemaju plata, to nije ljudski kao prvo. Drugo, trebaju se svi iz uprave, menadžmenta zapitati da li je to u redu, da ljudi maltene nemaju djece šta da jedu. Problem konjičkog zdravstva je višegodišnji kriminal, tvrdi sindikat koji zbog toga i podnio krivičnu prijavu protiv bivših i sadašnjih rukovoditelja ove ustanove, a zbog kojih su stupili u generalni štrajk. Napominju da Dom zdravlja ima uređen sistem samofinansiranja, te da je u posjedu mnogo više novca nego je to menadžment predstavljao. Radovan Višković će od sutra i službeno biti mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske. Izvjesno je kako će potporu dobiti od 53 zastupnika od ukupno 83 koliko ih ima entitetski parlament. To je i službeni rezultat konzultacija u Banjoj Luci Milorada Dodika i predstavnika parlamentarnih stranaka. U vlast će i DNS, ali i Pokret za državu. Trebalo je početi tačno u podne, ali na konsultacije kod novog predsjednika Republike Srpske, kao što su već najavili, nisu došli predstavnici opozicionih stranaka. Domaćin kaže, pokazali su nepoštovanje instituciji. I njima to djeluje kao utočište za opravdanje ime i prezime. Ovdje se radi o instituciji. Ja nikoga nisam zvao kao Milorad Dodik, ja sam ih sve zvao kao predsjednik Republike, koji je izabran na izborima, verifikovan od strane nadležne Centralne izborne komisije. O nedolasku kod Dodika iz PDP-a su se oglasili pisanim putem. Razlog za odbijanje učešća je, vjerujem, potpuno jasan. Milorad Dodik je lažni predsjednik koji ima odluku CIK-a, ali nema odluku naroda. Nemamo uopšte namjeru da vodimo dijalog sa onima koji su pokrali i izbore, odnosno režimom koji prethodnih 16 godina krade Republiku Srpsku. Ali zato ima ko hoće, a njih je danas bilo na pretek. Prvi u palatu stigli su predstavnici Demosa. U novoj koalicijonoj kombinatorici izgubili su mjesto predsjednika parlamenta, ali očekuju 2 ministarska mjesta u novoj vladi Republike Srpske. Mi ćemo biti konstruktivni u cijeloj toj priči i nećemo ni na koji način stavljati do znanja da smo remetilački faktor. Uostalom, ova saradnja koju imamo sa predsjednikom Dodikom je dugotrajna i nema razloga da nešto tu mijenjamo. U palati predsjednika kao na traci smjenjivali su se delegacije stranaka, a među njima i oni koji žele da se vrate u staro jato vladajućih, DNS i SPS. Mogu da potvrdim da će DNS biti dio vladajuće većine, to smo dogovorili, da ćemo sve što se tiče vladajuće većine, vlade, skupštine, savjeta ministara dogovarati isključivo sa SNSD-om. Znači, DNS ima dogovor sa SNSD-om i mi smo koalicijani partner SNSD-a. U novoj vlasti bit će mjesta i za Pokret za državu. Na sastanak kod Dodika došli su u pratnji dvojice entitetskih potpredsjednika, Ćajmila Durakovića i Ivana Pranjića. Nakon sastanka, svi zadovoljni. I naravno da smo predsjedniku danas rekli da trebamo razgovarati o statusnim pitanjima Bošnjaka i Hrvata u Republici Srpskoj i on je na to pristao i tako da ćemo vjerovatno u dogledno vrijeme, što se još oko razgovora ulaska u vladu i potpredsjednika parlamenta Republike Srpske, razgovarat ćemo o tim stvarima. Mi smo već evo sad sa predsjednikom i odvojeno održali kratak sastanak gdje je odmah iskazao namjeru za zajedničku saradnju, dosta zajedničkih stvari koje možemo učiniti zajedno. Absolutno me upućuju na to da pokušamo da napravimo jedan novi oblik saradnje. I ja sam spreman za to. I mi želimo da ljudi, bez obzira koje naciji pripadaju, osjeti da je Republika tu i da Republika Srpska može da pomogne u rješavanju njihovih komunalnih i nekih drugih
problema koji oni imaju i da u tom pogledu ćemo mi koncipirati i razviti jedan program. Već sutra u Palatu predsjednika doći će i sadašnji premijer Radovan Višković po zvaničnu potvrdu da dobija mandat i da sastavi novu vladu. Kakav će njen konačni sastav biti, znaće se već početkom decembra, kada se očekuje konstituisanje nove izvršne vlasti. U međuvremenu kolegi SDA poručio je kako zastupnik ove stranke Ramiz Salkić, koji djeluje u klubu Pokreta za državu u Narodnoj skupštini RS-a, neće poduzeti ni jedan korak koji će omogućiti SNSD-u izbor četvrtog izaslanika u klubu Srba u Domu naroda državnog parlamenta. Pozivamo i zastupnike drugih političkih partija, posebno SDP-a, koji ima dva zastupnika u klubu Pokreta za državu, da postupe na isti način, odnosno izbjegnu sve zakulisne kombinacije koje će SNSD-u omogućiti izbor četvrtog izaslanika, poručili su iz SDA. U administrativnom centru Vlade Republike Srpske Milorad Dodik je održao prijem u povodu preuzimanja dužnosti predsjednika Republike Srpske. Prijemu su nazočili i dopredsjednici entiteta Ćamil Duraković i Davor Pranjić, ali i brojni gosti iz zemlje i regije. Dejtonski sporazum je zacementirao poziciju Republike Srpske. Oduzete su nam neke nadležnosti, ali ćemo ih političkim sredstvima vratiti, poručio je među ostalim Dodik. Srednjobosanski kanton konstituirao je deveti saziv Skupštine, koju čini 30 zastupnika iz 6 parlamentarnih stranaka. Najveći broj mandata ima SDA 11 i HDZ BiH 9. Slijedi SDP sa 4, a po dva mandata imaju DF, HDZ 1990. te NIP. Zastupnici su formirali klubove naroda i izabrali rukovodstvo Skupštine, ali ne i izaslanike za Federalni dom naroda. Prvo certifikati, potom izjava njihovom prihvaćanju, pa svečana zakletva zastupnika u novom devetom sazivu zakonodavne vlasti Srednjobosanskog kantona u kojoj većinu imaju SDA i HDZ Bosne i Hercegovine. Nakon formiranja klubova naroda, izbora njihovih predsjednika, pristupilo se osnivanju pribranih skupštinskih komisija i to administrativne koja će rješavati radno-pravni status zastupnika te komisije za izbor i imenovanje. Povjerenstvo za izbor i imenovanje, ono je jako bitno da u narednom periodu do krajnjeg roka koji je određen važećem zakonu, 2.12. izvrše izbor izaslanika za Dom naroda parlamenta federacije. Stoga će, kako je najavio Kvasina, nastava konstituirajuće sjednice vjerovatno biti 1. decembra. No za razliku od zastupnika svih 6 parlamentarnih političkih partija koji brinu hoće li dobiti delegata u Domu naroda parlamenta federacije, mi smo pitali za njihove prioritete u kantonu sa najnižom prosječnom plaćom. Ono što će raditi sigurno je da stabilnost kluba bude u potpunosti i da funkcioniramo kao sabor i da funkcioniramo kao županija. Je kao opozicija buduća, kada uzmemo u obzir saziv Skupštine sadašnji, na osnovu ćemo popraviti socijalne prilike kompletnog stanovništva. Meni prvo pada na pamet, recimo ovo u Srednjobosanskom kantonu, oko javnih konkursa, stanju u obrazovanju, stanju u policijskom sektoru. Prvi dio konstituirajuće sjednice Skupštine prošao je u opuštenoj atmosferi, no nastavak sigurno neće biti takav, jer kada je riječ o izboru delegata za Dom naroda federalnog parlamenta, HDZ Bosne i Hercegovine još nije uspio ubijediti 90-ku da im prepusti i četvrtu ruku. I kod izbora drugog bošnjačkog delegata uz listu SDA naće se lista NIP-a i SDP-a te lista DF-a. Jedina sigurna je Ljubinka Atanasijević, delegatkinja iz reda Srba. Zbog situacije u Iranu i prosvjeda koji se održavaju u ovoj državi već nekoliko tjedana, Vijeće Ujedinjenih naroda razmatralo je nacrt rezolucije pod nazivom Stanje ljudskih prava u Islamskoj Republici Iran. Naša zemlja, odnosno njezin predstavnik u UN-u Sven Alkala, je tijekom glasovanja o rezoluciji ostao suzdržan. Bosna i Hercegovina je tako bila jedina država iz Europe koja je bila suzdržana o ovom pitanju. Inače, u tekstu rezolucije UN je pozvao Iran da eliminira sve oblike sustavne diskriminacije i drugih kršenja ljudskih prava žena i djevojčica. Kasnije je Alkala je odgovornost za glasovanje u UN-u prebacio na Ministarstvo vanjskih poslova, kazavši kako je glasao po njihovim instrukcijama. Kosovske vlasti su za još 48 sati odgodile primjenu odluke o kažnjavanju vozača koji nisu registracijske tablice s oznakama Srbije zamijenili kosovskim. Odluka dolazi nakon jučerašnjih neuspjelih pregovora u Briselu, a na prijedlog američkog veleposlanika na Kosovu.
Prvo se predsjednik sinoć obratio da narod bolje razumije. Još jedan put molim međunarodnu zajednicu i zapadne sile koje imaju uticaj na Prištinu ili su uvek imali taj uticaj, da pokušaju da ga iskoriste i da kako privedu k poznaniju prava, tako i pokušaju gospodina Kurtija i druge u Prištini, ali istovremeno i da pokušaju da nam pomognu da svi zajedno sačuvamo mir. Onda je održao sastanak sa predstavnicima Srba sa sjevera Kosova. Možda jesmo sinoć bili umorni, ali kada smo vidjeli zabrinutost predsjednika Aleksandra Vučića i kada smo vidjeli koliko je njegova posvećenost da reši ovu krizu koju je izazvala Priština, verujte nam da nam ništa nije teško. Predsjednik Vučić je držao taj sastanak i još jednom apelovao, zamolio na mir. Dakle, i mi, isto kao i predsjednik Vučić, želimo samo mir, mir i mir. Da smo djeca, rekli bi mir, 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 niko nije kriv. Ali nismo, pa sad svi okrivljuju Kurtija za nepostizanje dogovora. Ali, da li zaista nije bilo nikakvog dogovora i da li se samo razgovaralo o nečem banalnom kao što su registracije? Šta ćemo s naoružanim Srbima? Kakav je povratak u srpske institucije? Hoće li ili neće biti izbora koje je kosovska vlast? Sve je to bila tema. Kad je u pitanju tablice, očekivano, ja sam barem to prognozirao, doći do odlaganja primjena kasnije. Ali sa jednim dodatkom. Srbija neće više izdavati tablice. Znači, odložit će se naplata kazni onima koji su registrovani do jučerašnjeg dana. Ovi svi drugi bit će im odmah zaplenjeni automobili, znači će, ako se pojave, direktno kršenje dogovora od juče. Janjić ističe da će Kurti sad tražiti garancije da će tako i biti, a to traži naravno od Amerike i Evropske unije, koje ipak kaska za prekookeanskim partnerima. Ako bi političari rekli stručnicima nađite najbolje rješenje za srpsku zajednicu, to bi se napravilo u roku od 20 dana. Očigledno će tu volju da iskaže Amerika. Mrak jeste pao, ali možda baš i nije sve tako crno kako se čini. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožun. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan ponovno je nagovijestio moguću kopnenu ofenzivu u Siriji protiv Radničke partije Kurdistana. Proteklog vikenda eskalirale su tenzije Turske i Sirije jer je Turska izvršila niz zračnih napada u Siriji u kojem je pogođeno i nekoliko položaja sirijske vojske duž granice s Turskom. Tankımızla, askerimizle... Budite sigurni da ćemo ih čim bude moguće iskorijeniti našim tenkovima, vojnicima i prijateljima koji će nas na tom putu pratiti. Od sada za nas postoji samo jedno mjerilo, samo jedna granica. To je sigurnost naše države i naših građana. Naše je apsolutno legitimno pravo da idemo putem kojim će ta sigurnost biti zagarantovana. Nakon pobjeda Nizozemske i Engleske te remija SAD-a i Velsa, danas na svjetskom prvenstvu u Katru 4 utakmice, po dvije u skupinama C i D. Evo i rezultata. U skupini C Argentina, Saudijska Arabija 1-2, Meksiko, Poljska 0-0. U skupini D Danska, Tunis 0-0 i Francuska, Australija 4-1. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Sutra u našoj zemlji oblačno s kišom u nizinama. U višim područjima snijeg. Prije podne susnježica u nizinama na području Krajine. U Bosni uglavnom slabije padaline. Više kiše na području Hercegovine. Jutarnja temperatura od 1 do 10, dnevna od 3 do 8, na jugu zemlje od 9 do 13 stupnjeva. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i laku noć.